Da bi neki dokument bio pravno priznat, on mora sadržavati potpis ili pečat. Štambilj, pečat ili biljeg. Svima jasno daju do znanja tko jamči za valjanost ili u čijem je vlasništvu neki dokument ili ono što je u tom dokumentu navedeno. Primjerice, pečat na svjedočbi ili diplomi potvrđuje da ste završili razred ili studij, to jest vaša škola, odnosno fakultet, jamči da je svjedočba valjana. Sakrament potvrde mi primamo riječima, primi pečat dara Duha Svetoga, te bivamo mazani krizmom po čelu. Prema tome, slično kao i državnički pečati, tako i Božji pečat nešto potvrđuje. Ovim se sakramentom potvrđuje da mi u potpunosti pripadamo Kristu, da mu se trajno predajemo, te nam se jamči Božja zaštita. Jednostavnije rečeno, potvrđuje se sve ono što su u naše ime na krštenju govorili naši roditelji i kumovi. U počecima kršćanstva, taj se sakrament uvijek primao netom nakon krštenja, ali kako je rastao broj vjernika, biskupima više nije bilo moguće prisustvovati svakom krštenju i tako nastaviti apostolsku praksu polaganja ruku, pa su se ta dva sakramenta odvojila, kako bi biskup svačije krštenje mogao potvrditi, to jest položiti ruke na krštenike. Danas odrasli koji se krste odmah primaju i potvrdu, dok je za one koji se krste kao djeca, sakrament odgođen za kasniju dob. Gledano izvana, sakrament potvrde kao da ima ulogu potvrde zrelosti. Često se poklapa s upisom u srednju školu i djeluje kao nekakva ceremonija završetka jedne faze i početka nove faze života. Slično kao završetak osnovne škole ili fakulteta. No, da bismo bolje shvatili što se događa na potvrdi, moramo zaviriti malo dublje, a ne se zadržati samo na površini. Potvrda je važna jer nas uči da kršćanska vjera nije neka magija, to jest Bog ne djeluje na nekakve spektakularne i gromoglasne načine. Također, možemo naučiti i to da Bog ne djeluje protiv naše volje. Ako mi nismo zainteresirani njega upoznati, on se neće nametati. Ljudi mogu živjeti poprilično dobro bez vjere, molitve i sakramenata. Nevjera je slična kao i loša prehrana. Posljedice osjećamo tek nakon nekoliko desetljeća i tada je obično kasno. I treće, potvrda nas uči da je vjera odnos s Bogom i kao i svaki drugi odnos zahtjeva određeno vrijeme i trud s naše strane. Slično kao i mišići, Bog nam ih je dao, ali ako nećemo redovito vježbati, to jest moliti, čitati, svetopisno, slaviti Boga u liturgiji, naši mišići neće rasti već propadati. To jest, naša vjera i naša svijest o tome da nas Bog ljubi i da se smijemo nadati vječnom životu će slabjeti. Ukoliko ste vi, kao i ja, kod primanja ovog sakramenta bili nezainteresirani za Boga, te niste nastavili očekivani rast u vjeri, a sada ipak želite, dobra je stvar što ovaj dar ne propada. Duh Sveti je Bog koji je vječan i uvijek dostupan. On je glavni dar, ali često se kaže da na potvrdi primamo takozvanih 7 darova Duha Svetoga. Oni su nerazumljivi bez Duha Svetoga, to jest nije da mi, na primjer, primamo mudrost, već mi primamo Duha Svetoga koji je duh mudrosti, itd. Brojem 7 zapravo se želi naglasiti punina Duha Svetoga, to jest da je dar Duha Svetoga mnogostruk. Svi ti darovi pomažu nam da još lakše i savršenije slijedimo Krista. Ali kao što je već napomenuto, Bog se neće nametati, tako da ti darovi, to jest djelovanje Duha Svetoga, može ostati nevidljivo u našim životima, no bila bi prava šteta odgađati život s Bogom. Pogledajte na trenutak Svetog Petra, kako se promijenio kad je odlučio živjeti s Bogom, to jest nakon što je primio Duha Svetoga. On se više ne skriva u sobi, nego javno navišta radosnu vijest. I vi ste sigurno bili u situacijama gdje niste bili dovoljno hrabri, odlučni ili mudri da znate posvjedočiti svoju vjeru. Baš zbog toga važno je primiti potvrdu, to jest biti pomazan krizmom. U židovstvu su se pomazivali kraljevi, svećenici i proroci. Osim toga, Krist doslovno znači pomazanik, onaj tko je pomazan. Dakle, vi na krizmi postajete sve to i primate duhovni pečat Duha Svetoga koji štit vjere i strašna kaciga protiv svih dijela protivnikovih. Zato se i kaže za treću božansku osobu da je duh branitelj. On nas štiti i brani. Budimo stoga hrabri. Na našim čelima već i onako piše da smo Kristovi. Ako želite biti obaviješteni o novom videu, molim vas da se pretplatite, a u komentarima mi recite što vam se sviđa i što je potrebno promijeniti. Budući da se o sakramentu potvrde može reći još puno toga, svakako zavirite u opis ovog videa za detaljnije informacije. Pozdrav u Kristu!